I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Sasvim očekivano, federalne rezerve jučer su po prvi puta od 12. mjeseca prošle godine snizile kamatne stope i to također očekivano za minimalnih 0,25%. Kripto tržište je reagiralo mlako, s blagim povlačenjem, da bi kasnije ipak došlo do skoka digitalne imovine. A mi danas između ostaloga donosimo. Jerome Powell najavio moguća daljnja smanjenja kamatnih stopa do kraja godine. Najbolje tek slijedi. Stvaraju se preduvjeti za savršenu oluju u četvrtom kvartalu. SEC odobrio generičke standarde uvrštavanja za razne ETF-ove temeljene na kriptovalutama. Uskoro poplava alt ETF-ova. A altcoini se zelene. Ponovno novi all-time high BNB-a, a Lada se vratila u top 10. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. I tako je dugo očekivani sastanak Fedovog odbora za otvoreno tržište donio kamate u rasponu od 4 do 4,25%, pri čemu su svi članovi, osim novopostavljenog Stevena Mirena, glasali za smanjenje od 1/4 postotnog boda. Miren, koji je u odbor stigao iz Bijele kuće, urao je naravno snažniji rez od 0,5%. Veliko pitanje u kriptoprostoru bilo je kako će BTC i kripto generalno reagirati na sniženje. Hoće li doći do snažnog skoka ili rasprodaje? No digitalna imovina odgovorila je kratkotrajnim padom, pa potom umjerenim rastom, što je zapravo i bila najvjerojatnija opcija s obzirom da su tržišni akteri već tjednima bili sigurni u ovaj rez, pa je on bio i uračunat u cijene. Bitcoin tako u trenu snimanja ove emisije lebdi oko $117.000 s dnevnim pulsom manjim od 1%. No ipak dobra je ovo vijest koja bi mogla značiti tek početak ciklusa smanjenja kamata. A to je u svojem opreznom govoru nakon odluke nagovijestio i predsjednik Feda Jerome Powell. I to je onda odlično za kripto. Jer ne samo da pumpa likvidnost u sustav, već i tradicionalni proizvodi poput obveznica ili fondova tržišta novca postaju manje atraktivni investitorima. Primjerice, kako kaže iz tvrtke 21 Shares, koja pruža usluge trgovanja proizvodima na burzama, otprilike 7,2 do 7,5 bilijuna dolara i dalje je parkirano u fondovima tržišta novca, čiji će prinosi sada početi padati, stvarajući snažan poticaj za povratak kapitala u dionice i alternative poput kriptovaluta. Možda sada i dođe do kratkotrajne konsolidacije tržišta, dok investitori probavljaju ovo sniženje kamata i Powellov govor, no stvari se doista zahuktavaju za kripto. Trenutna američka administracija aktivno radi na legislativi vezanoj uz digitalnu imovinu, pri čemu konzultiraju vodeće ljude industrije. Stižu signali da bi SAD mogao početi kupovati Bitcoin u strateške rezerve, što već radi sve veći broj kompanija. Raste broj alt-trezorskih tvrtki, stižu ETF-ovi altcoina. Dodajmo tome očekivano daljnje smanjenje kamata i svi sastojci za eksplozivan nastavak bull runa su tu. Sumnje ne bi trebalo biti da je trenutni all-time high Bitcoina iznad $124.000 tek usputna stanica. A dugoročno gledajući, neki vodeći kripto vide i mnogo više. Jedan od viđenijih BTC bikova, Jack Mallers, izvršni direktor 21 Capitala, kompanije formirane kako bi akumulirala Bitcoin, tvrdi da postoji ogromno tržište koje BTC može zauzeti. Konkretno ono kojim trenutno dominiraju dionice, nekretnine, plemeniti metali i umjetnine. Prema Mallersu, tržišna kapitalizacija Bitcoina, ako zauzme samo dijelić tog bogatstva, može skočiti 100 do 200 puta. Sasvim sigurno ovdje se radi o pretjeranoj prognozi, no s druge strane, BTC je doista tek na početku svoje afirmacije kod TradFi igrača, ali i opće populacije generalno. Prema istraživanju iz prve polovice godine, adopcija je tek na 3%, što predstavlja potencijal i prostor za ogroman rast. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama.
No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kripto imovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A sve je sigurnije da stiže dobro vrijeme i za altove. Ne samo da u posljednje vrijeme nadmašuju BTC, već SAD vuče poteze koji snažno idu u korist Bitcoinovoj mlađoj braći. Tako je u još jednoj velikoj pobjedi za industriju, Američka komisija za vrijednosne papire i burzu, SEC, odobrila generičke standarde uvrštavanja za razne ETF-ove temeljene na kriptovalutama. To znači da će se spot ETF-ovi moći pokrenuti prema zakonu iz 1933. sve dok imaju terminske ugovore. Trenutno, SEC pregledava prijave za spot kripto ETF-ove od slučaja do slučaja. Pregled može trajati do 240 dana bez jamstva odobrenja. Prema ovom novom postupku, prijave bi bile gotovo zajamčene ako ispunjavaju precizne uvjete, te bi se odobravale za 75 dana ili manje. Kao što je primijetio Bloombergov analitičar Erik Bakunas, posljednji puta kada je SEC uveo generički standard uvrštavanja, 2019. godine, lansiranja su se utrostručila. Bakunas vjeruje da će se stoga u sljedećih 12 mjeseci dogoditi više od 100 lansiranja ETF-ova različitih kriptovaluta. Naravno, ETF sam po sebi ne jamči eksploziju pojedinog kripta, ali tradicionalnim investitorima znatno olakšava alokaciju kapitala u digitalnu imovinu i čini ju vidljivijom. Možemo slobodno reći da ju iz relativno uskog cvijeta kripto korisnika gura u mainstream. A kad smo kod alt ETF-ova, spomenimo i da je SEC odobrio i Grayscale Digital Large Cap Fund. Radi se o proizvodu koji na burzi nudi izloženost košarici kriptovaluta koja uključuje BTC, Ether, XRP, Sol i ADU. Što se najvećeg alta tiče, Ether je na dnevnoj razini rastao oko 2%, blizu $4600. No cjenovno bi mogao biti na skliskom terenu. Naime, broj onih koji čekaju na unstaking Ethera porastao je na rekordnu razinu. Izlazni red prošli je tjedan premašio 2,6 milijuna Ethera vrijednih $12 milijardi s vremenom čekanja od 44 dana. Iako to ne znači da svi žele prodati svoje udjele, značajan dio od preko $12 milijardi mogao bi završiti na tržištu kako bi se osigurala dobit, posebno s obzirom na to da je cijena Ethera porasla za 100% u posljednjih 12 mjeseci. Istovremeno, red za ulazak u staking dosegao je najnižu razinu u 4 tjedna, što je dodatno pojačalo strahove od velike rasprodaje. S pozitivne strane, rastuća akumulacija od strane tvrtki i spot ETF-ova apsorbira veliki dio prodajnog pritiska.
XRP je rastao 4% na $3,13, a BNB je ponovno postavio novi all-time high sa cijenom od $1001. BNB praktički iz dana u dan obara svoj rekord, a razloga je nekoliko. Osim što iza njega stoji najveća svjetska kriptoburza Binance, BNB-ov blockchain postao je popularan izbor, pogotovo za tokenizaciju imovine iz stvarnog svijeta u raznim klasama, poput zlata, državnih obveznica i dionica. Potom su tu glasine da se osnivač Binance-a CZ možda vraća, te vijest da je burza blizu potpisivanja sporazuma s američkim ministarstvom pravosuđa koji bi joj omogućio da potencijalno godinama prije roka otpusti svoje službenike za usklađenost koje je odredio sud, piše Bloomberg pozivajući se na neimenovane izvore. Naime, kao dio kazne nakon priznanja krivnje 2023. godine, a za pranje novca i kršenje sankcija, američki regulatori imenovali su 2 odvojena neovisna službenika za usklađenost kako bi nadzirali poslovanje Binance-a. Burza je također pristala platiti $4,3 milijarde kazne. Sol je rastao 5% na $246 na krilima usvajanja, odnosno sve snažnije prisutnosti u trezorima kompanija. Forward Industries, tvrtka uvrštena na Nasdaq burzu, objavila je da je podnijela zahtjev za program ponude dionica na tržištu u vrijednosti od $4 milijarde SEC-u, od čega će dobar dio ići za kupnju Sola. Podnošenje zahtjeva uslijedilo je nakon inicijalne forwardove kupnje 6,82 milijuna Sola, teško otprilike $1,58 milijardi. Dow je skočio 5% na 28 centi. Uz očekivano pokretanje njegovog ETF-a kasnije danas, njegova je trezorska kompanija Clean Core Solutions stekla dodatnih 100 milijuna coina, čime je imovina Clean Core-a porasla na više od 600 milijuna Dow-a. Tvrtka ima za cilj dosegnuti milijardu Dow-a u bliskoj budućnosti i dugoročni cilj akumulirati do 5% coina u optjecaju. A top 10 ljestvicu zatvara Cardanova ADA koja je sa rastom od 4,7% skočila na 91 cent i tržišnom kapitalizacijom prestigla Tronov TRX. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!